pozdrav iz studija Glas Amerike u Washingtonu, ja sam Ivica Puljić. Tema emisije je što to brine sadašnju aktualnu administraciju predsjednika Obame, a što se događalo u vrijeme prijašnje administracije predsjednika Busha. Nastavlja se kontroverza oko navodnog neizvještavanja kongresa od strane američkih obavještajnih službi glede nekih strogo povjerljivih akcija tijekom administracije predsjednika Busha. Jedno izvješće u New York Timesu navodi da je bivši dopredsjednik Dick Cheney naložio središnjoj obavještajnoj agenciji CIA da ne otkriva informacije o svom protuterorističkom programu unatoč tome što američki zakon obvezuje obavještajne agencije da o tome podnose izvješća ključnim članovima kongresa. Demokratska senatorica Dianne Feinstein je rekla da je sadašnji direktor CIA Leon Panetta prošlog mjeseca razgovarao s članovima kongresa oko tog programa. Senatorica iz Kalifornije je naglasila da je gospodin Panetta izjavio tom prilikom da je Dick Cheney naložio da se program ne obznani kongresu. Republikanski senator i bivši predsjednički kandidat John McCain izjavio da ne zna podrobnosti, ali da smatra da će još mnogo informacija izaći u javnost vezanih uz ovo pitanje. Dick Cheney se do sada nije oglasio glede ovih optužbi. Inače, riječ je o programu prisluškivanja telefona i kompjuterskih komunikacija i imao je za cilj praćenje komunikacije unutar terorističke mreže Al-Qaide. Američki predsjednik Barack Obama naložio je provođenje istrage nakon izvješća da su američki saveznici odgovorni za smrt oko 2000 talibanskih zatvorenika u Afganistanu. New York Times je objavio da su svojedobno FBI, State Department i Crveni križ tražili provođenje istrage o tim ubojstvima, ali da se bivša administracija predsjednika Busha oglušila na njihova traženja zato što afganistanski general Abdul Rashid Dostum, kojeg se optužuje za njihovu smrt, bio u to vrijeme na platnom spisku CIA. On i njegovi borci su navodno ubili oko 2000 talibana koji su se predali odmah nakon američke invazije na Afganistan 2001. godine. Vjeruje se da su se zatvorenici ugušili tijekom transporta u kontejnerima u kojima su prebacivani iz pokrajine Kunduz u zatvor Sheberhen. Njihova su tijela otkrivena u masovnoj grobnici 2002. godine. General Dostup je saveznik afganistanskog predsjednika Hamida Karzaija. Danas u Senatu počinje postupak potvrde Sonje Sotomayor, sutkinje Saveznog apelacijnog suda u Njujorku, koji je predsjednik Barack Obama nominirao za Vrhovni sud. Ako je Senat potvrdi, Sonja Sotomayor bit će prva osoba latinoameričkog podrijetla u ovom najvišem sudu u Sjedinjenim Državama i tek treća žena u povijesti koja je imenovana u njega. Demokrati očekuju razmjerno lak postupak njezine potvrde, među ostalim i zbog toga što demokratska stranka kontrolira oko 60 mjesta u tom domu kongresa koji ima 100 članova. Republikanci se pak spremaju za oštro ispitivanje, prvenstveno u vezi nekih izjava sutkinje Sotomayor, koje u pitanje dovode, kako tvrde republikanci, njezinu sudačku objektivnost. Suci Vrhovnog suda su vrlo značajni po Sjedinjene Države jer se biraju doživotno i njihove odluke mogu izmijeniti politički ili ekonomski izgled zemlje. Amerika je šokirana zločinom u kojem je ubijen bračni par koji imao 16 djece. Na Floridi je policija uhitila jednu osobu u slučaju dvostrukog ubojstva bračnog para. U trenutku kada su ubijeni, u kući je bilo 8 djece. Osumnjičenik je uhićen nakon što su policajci ušli u trag crvenog kombiju koji je snimljen kamerom postavljenom na kući ubijenih. Bud i Melanie Billings pronađeni su mrtvi u četvrtak. Oni ukupno imaju 16 djece. Bračni par Billings je 12 djece usvojio, a nekoliko njih je trajno bolesno. Američka agencija za istraživanje svemira NASA ponovno odgodila lansiranje raketoplana Endeavour zbog lošeg vremena u blizini svemirskog centra Kennedy na Floridi. NASA planira sljedeći 5. pokušaj lansiranja za večeras po lokalnom vremenu. 2 su lansiranja odgođena zbog grmljavine. Krajem prošlog mjeseca lansiranje je 2 puta odgađano zbog curenja plina u letjelici. Raketoplan će na međunarodnu svemirsku postaju dopremiti astronauta Timothy Kopru, koji će tamo zamijeniti Japanca Koichi Wakatu, koji u svemiru već gotovo 4 mjeseca. Meni nekad, vjerujte, 4 mjeseca godišnjeg odmora do sad, a kamoli 120 dana provesti u svemiru. Hvala vam što ste bili iz Glasa Amerike, vidimo se ponovno sutra. Doviđenja.